raspravljali smo o intenzitetu i o dinamici tog povećanja. Mogu vam reći evo i nekakve konture u smislu sa strane Vlade Republike Hrvatske su došla dva prijedloga. Jedan je bio konkretno povećanje u određenom postotku, a drugi prijedlog je bio da se isplati praktički jednokratni dodatak u određenom iznosu koji bi pokrio ove inflatorne pritiske, a da onda se razgovara o povećanju, dakle u određenom postotku također od sljedećeg. Aha, znači za ovu godinu jednokratni dodatak plus određeno povećanje u sljedećem. Ali iznose, dakle, bi doista zadržali za sebe. Koliko je to u proračunu? Pa ćemo mi računati. Nemojte ništa računati, evo mislim da smo vam dovoljno to govorili. Dakle, postoje opcije, razmatramo različite opcije, doista smo naišli evo i na razumijevanje i konstruktivnu zapravo suradnju i dijalog predstavnika sindikata, zahvaljujemo na tome i evo radujemo se doista jednom otvorenom nastavku razgovora. Dakle, idući tjedan ćete dogovoriti osnovicu za ostale plaće u ovoj godini i novu osnovicu. To ćemo se sve dogovoriti sljedeći tjedan kada dogovorimo, onda ćemo vam sve transparentno lijepo to objaviti da svi budete upoznati sa svim detaljima. Sastanak smo dogovorili za sljedeći tjedan, četvrtak, dakle poslije podne dogovorit ćemo još konkretno vrijeme, ali evo u četvrtak dakle nastavljamo pregovore. Pa definitivno je održan dugotrajan sastanak gdje je Vlada Republike Hrvatske predstavila svoje argumente, ali predstavila svoju ponudu. Isto tako, sindikalna strana je iznijela svoj objektivan zahtjev i smatramo da zahtjevi sindikalne strane jesu objektivni, obzirom i na rast inflacije, obzirom na rast plaća u privredi i svaki zaposlenik u javnom sektoru može izračunati koliko je u gubitku u ovoj godini. Naravno da je sindikalna funkcija osigurati rast plaća i za narednu godinu, jer predmet pregovora nije osnovica samo u 2022. godini, nego i osnovica u 2023. godini. Ovaj sastanak je bio konstruktivan jer smo i jedna i druga strana vrlo čvrsto i argumentirano iznijeli svoje zahtjeve. Vi znate kada se postiže kompromis, kada i jedna i druga strana uvide argumente suprotne strane, ali se i približe onim mi u zahtjevima, a vlade u ponudi.